Organizacijski besprijekorno, velike pohvale domaćinu i velike pohvale voditelju ovog natjecanja. A što se tiče ovog natjecateljskog dijela, rekao bih da sam jako zadovoljan, Zrinjevac uvjerljiv i velike čestitke ovim putem. Čestitam im na osvajanju prvenstva Hrvatske i želim puno uspjeha u Ligi prvaka. Ide priprema za Ligu prvaka, to smo do sad uvijek smo odigrali znači dobre utakmice, samo sad imamo kvalitetu više i mislim da možemo napraviti korak dalje, ali i što se treba potrefiti sreća. Ovo je znači drugi povratak moj, opet zlato ovaj put na europskom stanju Grubišom. I naravno, ja sam talent, sami svi mi to govore, to i ja vidim i lakše mi se bilo vratiti drugi put nego prvi put.